Kao i svake godine u Bikić dolu se održava manifestacija Prišli nam Rusalje, odnosno rušenje majskog drveta. Ove godine je to u nedelju 23. juna. Manifestacija počinje u 15 časova otvaranjem štandova udruženja žena koje će biti ispred škole. U 16 časova je koncert u Domu kulture gdje će pored naše kulturno-prosvetnog društva Ivan Kotljarevki nastupiti kulturno-prosvetno društvo Đura Kišić Šida, Hrvatsko kulturno društvo Šid, zatim kulturno-umjetničko društvo Filip Višnjić iz Višnjićeva kao i društvo Rusina iz Sremske Mitrovice. U 17 časova ispred Doma kulture bit će tradicionalno rušenje majskog drveta. I na ovaj način pozivam sve slušaoce i gledaoce Kopernikusa radija i televizije da dođu u nedjelju u Bikić Dol na ovu zanimljivu manifestaciju.